meteorolozi nikad nismo u ništa posve sigurni. Vrijeme je prilično varljivo i u svakoj našoj prognozi uvijek ćete čuti riječi kao što su ponegdje, mjestimice, vrlo vjerojatno, gotovo sigurno, ali nikad nismo skroz sigurni. Ali zato imamo ovdje nekoga koji je posve siguran u svoje prognostičarske sposobnosti. Prerijski psi su najbolji prognostičari kad je u pitanju dolazak proljeća. Mi obično gledamo da li su izašle visi babe, da li imamo tu i tamo kojeg jaglaca, šafrana, tada znamo da je proljeće već blizu. Ali kada znamo da je proljeće sasvim sigurno stiglo? Znamo tek onda kada prerijski psi izađu iz svojih zimskih nastambi i kad počnu živjeti vani u ovoj prekrasnoj nastambi koju ovdje imaju.